Na području Prijedora pravo glasa na predstojećim lokalnim izborima ima 85.569 birača koji će glasati na 129 redovnih biračkih mjesta. Jedno je biračko mjesto za glasanje na nepotvrđenim glasačkim listićima i jedno biračko mjesto za glasanje u odsustvu. Završava se prijava lica koja žele da glasaju putem mobilnog tima, dok se za glasanje putem pošte prijavilo 854 glasača, što je manje nego prethodnih godina. Za izbore su se prijavila 23 politička subjekta, dok su dva kandidata za gradonačelnika Prijedora. Iako je ponovljen javni poziv Centralne izborne komisije za predsjednike i zamjenike biračkih odbora, nije se prijavio dovoljan broj zainteresovanih. Taj posao morat će završiti Gradska izborna komisija. Negdje će nam faliti oko 55 do 60 ljudi. Ali htio bih opet da kažem da je to uglavnom ono i što je bilo za očekivati, to je Kozarac, Kozaruša, Kamičani, ovamo što mi kažemo Brdo, Hambarne, Rakovčani, Zvanovići, jer tu očito ove partije koje participiraju nisu nešto previše zainteresovani, a kod Bošnjaka nemamo taj broj ljudi koji bi htio da radi na tim izborima, iako je sad, da kažem, novčani iznos za rad 400 maraka za predsjednika, za njegovog zamjenika 200 maraka. Mi već imamo uputstvo da pokušamo popunjavati ta biračka mjesta sa predsjednicima gdje nedostaju. Međutim, oni su stvorili jedan složen sistem da se predsjednik određuje prema biračkom mjestu na kom je on upisan u birački spisak i po broju bodova koje je osvojio.